Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Iako su temperature posljednjih dana iznad prosječno niske, grijanje u kampusu u kojemu nastavu privremeno polaze učenici treće gimnazije, studenti umjetničke akademije i elektrotehničkog fakulteta još nije proradilo, što je danas rezultiralo nedolaskom dijela učenika na nastavu. U rektoratu sveučilišta doznajemo kako grijanje ne radi zbog rekonstrukcije sustava i prelaska na vrelovodnu mrežu, čiji dovršetak su usporili arheološki radovi. Ipak na kraju i dobra vijest. Za vrijeme našeg boravka u rektoratu doznali smo kako bi grijanje trebalo biti pušteno tijekom današnjega dana. Načelnik općine Viškovci Željko Gudelj i općinski vijećnici s njegove do sada nezavisne liste potpisali su pristupnice Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Iako je suradnja sa čelništvom općine Viškovci i do sada bila dobra, obje strane nadaju se u buduće još plodonosnijoj suradnji. Inače, kako je istaknuto pri potpisivanju pristupnica, ovo je 13. općina čije je vodstvo u posljednje 2,5 godine prešlo u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Osječko dječje kazalište Branka Mihaljevića otvara vrata novoj sezoni i to premijerom predstave Bajka o caru Saltanu, ruskog klasika Aleksandra Puškina. Predstava će se premijerno prikazati u subotu u 18:30. Režiju i scenografiju potpisuju dvije Ruskinje, Ljudmila Fedorova i Aleksandra Zubova. Osim te, još dvije premijere očekuju mlade Osječane i to Šegrt Hlapić, Ivane Brlić-Mažuranić, te nešto kasnije Pipi Duga Čarapa u režiji Zlatka Svibena. Publika može očekivati i dvije obnove. Zbog velikog uspjeha odlučeno je da se obnove predstave Vesela Avlija i Dugonja, Trbonja i Vidonja. U Osijeku je danas prevladavalo oblačno, ali ipak nešto toplije vrijeme. Temperatura dana sredinom dana kretala se oko 16 celzijevih stupnjeva, relativna vlažnost 69% i tlak od 1015 hektopaskala. Sutra će, najavljuju prognostičari, biti pretežno sunčano i još malo toplije. Dnevna temperatura zraka kretat će se oko ugodnih 17 celzijevih stupnjeva.